svima. Hvala vam što ste se odazvali u ovom broju i što ste došli na doček naših nogometaša. Nakon 47 godina vraćamo trofej na Brig. Još jedan pozdrav za naše mlade nade. Za mjesnu zajednicu Brig ove godine igrali su Ivan Kutle, Karlo Šušak, ujedno najbolji strijelac i igrač turnira, Ivan Mikulić, Zdravko Marušić, Luka Brekalo, Ivan Šušak, Marino Marušić, Frano Šušak, David Šušak, Ante Marušić i Patrik Šušak. Čestitam u prvom redu ovim mladim momcima što su osvojili to što su osvojili, a ovo sve ostalo šta reći, evo, dobro je, lijepo je vidjeti vas ovoliko ovdje su se okupili se i to je važno, a ovi događaji koje mi organiziramo, sportske i ostale, svakako su razlog da se okupljamo, pa tako su ovi mladi momci i zaslužili da ih večeras počastimo svojom nazočnošću. I svakako, evo, to je garancija da mjesna zajednica Brijeg ima svoju budućnost, evo, ako ne, u sportu i u životu svakako, jer evo, ima nas. Ipak ima nas mlada mjesna zajednica, nedovoljno organizirana, ali evo, već se neki rezultati pojavljuju i dobro je da se
za nas zna. Dobro, mi smo imali sreću u životu, što smo rođeni ovdje gdje smo rođeni i naravno svi smo mi na to ponosni, na ovaj naš bijeg i na našu ovdje crkvu, našu gimnaziju. I to je svakav čast i trebamo to tako i doživljavati. Evo, ja vam želim i buduće da i dalje djelujete organizirano u svakom pogledu, i kad je u pitanju sport, i kad je u pitanju rješavanje nekih problema u mjestnoj zajednici, a naša zadaća u institucijama je da vas svakako podržavamo. Još jednom želim čestitam, još jednom stvarno na ovom uspjehu i večeras ovom događaju, okupljanju, i želim vam svako dobro živjeti.